Ovo je drugi po redu seminar koji održavamo unutar Nogometne akademije u našem klubu. Ovoga prvi je bio 27.4. prošle godine. Pozvano je 39 klubova, 14 klubova koji su u direktnom odnosu sa nama, znači potpisanim sporazumom, i 25 klubova s kojima redovito imamo kontakte. I ovoga, evo, baš mi je zadovoljstvo da su se svi odazvali pozivu i broj prisutnih, odnosno zainteresiranih trenera je bio zaista na jednom zavidnom nivou. O čemu se radi? Radi se o seminaru edukativnog karaktera, odnosno seminar na kojem razmjenjujemo iskustva, razmjenjujemo ideje, znanja i u principu stvaramo platformu i u županiji i u manjim nogometnim sredinama za nešto što bi trebalo biti prioritet svima nama, a to je osigurati što bolje i što adekvatnije uvjete za razvoj mladog igrača. Osim toga, cilj ovakvih druženja i seminara je također i da potičemo trenere u manjim klubovima, naročito one mlađe, da se nastave dalje školovati i stjecati određene licence, jer danas smo mi ovdje, sutra će biti neko drugi i vrlo je bitno da prenosimo iskustva i znanja jedni na druge.